odjevne kulture mi donosimo. Soundtrack ansambl kabare predstavom posjetitelje odveo na putovanje kroz prošlost. Svestrani pisac Edo Popović posjetio gradsku knjižnicu i podijelio svoje životno iskustvo s prisutnima. Zdravko Postružin ljubiteljima umjetnosti predstavio dio svog umjetničkog opusa. Posjetitelji Pučkog otvorenog učilišta imali su priliku putovati kroz vrijeme zajedno sa soundtrack ansamblom. Klaun, jazz muzičar, rockabilly pijanist i operna pjevačica zajedničkim snagama proveli su nas kroz najpopularnije filmske hitove od vremena njemih filmova pa sve do svemirskih prostranstava. Svoj repertoar predstavili su nam u formi kabarea. Objedinjuje glumu i glazbu, to prvenstveno ima svojevrsni socijalni, najčešće u kabareu, ima neki socijalni moment gdje se nekakva socijalna situacija razmatra ili razlaže. Najčešće je to tako. Da. Koja je bila socijalna situacija vaše kabareja? Pa baš i nije bilo, da, moram priznati. Tu sad mi malo odstupamo od tipičnog kabareja. Nismo se bavili baš tim, nego smo, s obzirom da je naša tema bila filmska glazba, mi smo to naprosto nastojali donijeti u nekakvom slikovitom smislu pomoću nekih skečeva. Znači, povezivali smo već pjesme koje su znane pomoću nekih ideja i skečeva da to bude tečno i da bude jedna veća cjelina. Ne? Na spomenutom projektu radilo se gotovo godinu dana. Članica ansambla Davorka Horvat ističe kako nije uvijek bilo lako. Mi smo jedno godinu dana se nalazili, radili aranžmane i isprobavali i na kraju smo pozvali Ivana Leu Lemu da malo to sve oblikuje. I bio je s nama neko vrijeme, napravio neku finu dramaturgiju koja je labava, ali opet idemo mi kroz projekte, imamo kroz žanrove filmske i malo povezujemo nekako u male priče te songove, tako da nisu bez veze poredani, nego imaju neku logiku. Zahtjevnost projekta leži u činjenici da svi članovi sudjeluju u svemu. Svi su oni multiinstrumentalisti, glumci i pjevači. Jako smo se dugo za to pripremili. Velim, preko godinu dana je trajala priprema, ali smo se dobro zabavljali, istraživali. Nije nam bilo bitno da brzo dođemo do rješenja. I ispalo je to što je ispalo. Nije jednostavno. Jako je puno, preko 30 songova je unutra. To sve skupa traje jedno sat i 15. I sve radimo. Svi smo multiinstrumentalisti, glumci, zaplešemo tu i tamo, napravimo neki skeč. Je zahtjevno, ali je i zabavno, sjajno. Reci mi, kako je biti jedina žena u ansamblu? Pa meni to nije nikakav problem, stvarno. Ono što me ovdje nekako jako nadahnulo je baš to spajanje glazbe i glume i kazališta, i to je ono čim se sad bavim zadnjih par godina. Ovo je prvi taj jedan naš projekt, a evo moram priznati sad radim na drugom projektu, znači pripremamo jednu novu predstavu koja će biti na malo drugačoj postavi. Neki drugi ljudi će još sudjelovati, a evo radit će se o frizeraju. Radimo jednu komediju o frizeraju. Nakon godinu dana bliske suradnje s nekime, neminovna je mogućnost postajanja neke forme obitelji. Što se dogodilo i ovom malom ansamblu? Uglavnom se svađamo, ali ne, šalim se. Dobro, mada tu velimo, da sad ne bi sad samo govorio, mi smo savršeni prijatelji, ne. Dakle, ima svega, jer je
proces rada je dugotrajan bio i puno smo se izbližili, ali kad se ko zbliži, tad dođe i do nekakvih situacija, ali prevladavamo ih i dobri smo. Povratak u prošlost u posjetiteljima je probudio sjećanja na minula vremena, ali prije svega na bezvremenske filmske klasike. Novinar, urednik, ali prije svega pisac, Edo Popović s posjetiteljima gradske knjižnice podijelio je svoje bogato iskustvo u sve tri uloge. Iako uživa u svim profesijama, ipak jednu ističe kao najdražu. Predstavlja mogućnost da se izrazite na taj način, da kažete koju o politici. To je doista jezik, novinarski jezik i jezik literature su dva različita jezika, to je drugi žanr potpuno. Meni je to drago, ja sam jednako inficiran i novinarstvom i literaturom, s tim da novinarstvo doista omogućuje mi plaćati račune, literatura to u ovakvoj situaciji ne omogućuje. Od te tri uloge naravno najdraže mi je i najugodnije se osjećam, ako se tako može reći, u koži pisca. To mi je nekako, kako bi da rekli danas, core business. Za književnu scenu u Hrvatskoj kaže da je vrlo bogata, a Ferića, Rešitskog, Bajsića i Šeparovića ističe kao najjača imena. Književnosti doista ima provjerenih starih snaga, još uvijek koji nisu izgubili snagu, tipa Ferić, onda pjesnika, evo spomenut ću opet, Delimira Rešitskog koji doista je sve bolji i bolji, Tomica Bajsić je tu, postoje mladi pisci, evo spomenuo bih pjesnika Darka Šeparovića, doista koji je ono fantastičan, dakle nema Hrvatska, ima i dalje sjajnu, raznoliku, šaroliku književnu scenu gdje imate sve žanrove, i različite stupnjeve zahtjevnosti proza i poezije, i to je ono što veseli, nažalost, ono što prati tu književnu scenu, dakle prije svega Ministarstvo kulture i sve ostalo nije na toj razini, možda bi bilo previše lijepo da jeste. Javnost je poznat kao pojedinac bez dlake na jeziku. Naglašava kako je za svaku javnu osobu bitno slobodno izražavanje mišljenja. Vrlo malo se kolega zapravo bavi političkom zbiljom i komentira političku zbilju, jer je to uvijek triki ovdje u ovom malom društvu, znači uvijek postoje nekakve rizici koje nosi govorenje vlastitog mišljenja slobodno. Ne, to nije popularno, naročito niti danas. Čak nažalost, ali meni osobno, meni je to drago da mogu kazati koju dio tome. Mislim da je da svaka javna osoba, i ne samo javna osoba, da što bi rekao pokojni Marino u svojim stihovima, ima pravo i dužnost reći što mu ide na jetra. I to je, a to da će nešto promijeniti, nemam iluzija, zato što nije još valjda vrijeme za to. Posjetitelji, iako malobrojni, bili su oduševljeni svime što su čuli. Mi smo dugo čekali da dođe u knjižnicu Zaprešić Edo Popović, jer on slovi kao jedna visoko karakterna osoba. Nije ideološki obojen, nikad ga nije strah reći car je gol i mislim da ga kolege novinari jako cijene. A u njegovim romanima ima dosta likova koji znadu biti pod koje kakvim utjecajem, pa tako možemo reći između redova da nam želi poručiti, budite hrabri i nastojte biti svoji. 35 godina igre sa svjetlom i sjenom. Tako bismo mogli opisati opus umjetnika Zdravka Postružina, koji je svoja djela izložio u udruzi Ivana Perkovca. Ovaj svestrani slikar inspiraciju najčešće pronalazi u prirodi, koju preobražava prema svojim potrebama, kako kaže. Gledam prirodu, onda dođem kući, i onda napravim ateljevu sliku. Ne moram ja više gledati u prirodi to, jer ja korigiram prirodu. Jer priroda nije uvijek kao likovno djelo. Jer u likovnom djelu ima estetskih načela koje trebaju se obuhvatiti, a u prirodi toga nema. Onda ja moram mijenjati.
i prostor i boju, ako meni ne odgovara u kompoziciji, ja ju promijenim. Uz prirodu, umjetnik inspiraciju pronalazi i u povijesnim događajima te sakralnim motivima, a slikarstvo uspoređuje s kuharstvom. Ima i crteža, i akrilika, i ulja, na jednoj slici, sve umješano, ali točno efekt da se oni spajaju, da su oni ko u kuharstvu, da se sve prožme kad se stavlja, da sve odgovara jedno drugo. Tako i olovka i boja da se spoje u cjelini, da su svi zajedno. Postružin sam sebe opisuje kao umjetnika chiaroscuro. Ja sam umjetnik chiaroscuro tehnika, efekt svjetla i sjene slikam. Nema previše boja, nema kolorita, nek su tonska rješenja u slikarstvu i tom grafici moje. Ta tehnika dočarava zapravo tu treću dimenziju. Igrom svjetla i sjene, odnosno tame i svjetla, ona naglašava motiv koji je na platnu u centru. Znači, nema disperzija pažnje, nego ona se baš koncentrira i zato je vrlo povoljna za meditaciju. Igra svjetla i sjene savršeno opisuje korizmeno vrijeme, ističe književnik. U slikarstvu se baš tim tonovima, tim prelazima naglašava ono što je u fokusu svjetla. A evo, baš taj korizmeni dio i smisao o kojem možemo govoriti odnosi se na tu pobjedu, konačnu pobjedu dobra, plemenitosti, svjetla, ne tame, života, ne smrti. Konačno riječ nema smrt, konačno riječ ima život. A život, ono kako kaže Ivanovo evanđelje, kaj zove enton foston antropon, život bijaše svjetlo ljudima. Izložba je otvorena do 18. travnja. U nastavku slijedi. Miroslav Končevski u muzeju Matija Skurjeni izložio fotografije našeg grada. Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić koncertom proslavilo Josipovo. Zaprešićka fotopriča Miroslava Končevskog obradovala je posjetitelje muzeja Matija Skurjeni koji su uživali u motivima svog grada. Prekrasno je, treba toga puno više biti. Da, ali baš sam se iznenadila, s obzirom, baš gledam neke čak slike, nisam ni prepoznala. Divno je, krasno. Prvi put sam tu i zadovoljna sam. Poznajemo cijeli grad, dovoljno je ući u ovu galeriju, u ove Matija Skurjeni dvore i da se vide i znamenitosti grada Zaprešića, to je kulturne vrijednosti. Fotografija se vidi da je čovjek profesionalac, da vodi računa o detaljima, o bojama, o kontrastima, o kutu sunca i tako dalje. Evo, imao sam sreće da malo s njim prošećem oko slika i da vidim koliko on zapravo u tome svemu uživa i koliko on to radi s ljubavlju. Iako rodom iz Dugog Sela, Miroslav Končevski jako je zavolio Zaprešić, koji mu je glavna inspiracija za njegove fotografije. Ova izložba prikazuje Zaprešić u današnje vrijeme, jer ja sam nekada radio kao fotoreporter u Vjesniku, pa sam od 1982. u Zaprešiću, pa pratim razvoj Zaprešića. I pošto sam vidio da nema nikakovih fotografija šta bi bilo ovako što sam ja napravio, ovaj opus, pa sam si razmišljao da napravim da se vidi razvoj Zaprešića. Od kad se doselio u Zaprešić, njegov fotoaparat zabilježio je puno promjena. Jako, jako se razvio od 82. Od kad sam ja tu, Zaprešić se jako razvio. Sigurno 70% više ima zgrada i svega od kad sam ja tu, sigurno, ako nema veći postotak od 82. Organizator ove izložbe bio je Klub umirovljenika Zaprešić. Ovdje vidite sve ove motive grada Zaprešića koje ste, vjerujem, već i snimili. Autor vam je sam nešto o tome rekao. Mi ga samo potičemo, ja kao predsjednik kluba i dopredsjednik gradskog vijeća zadužen za umirovljenike, upravo s te strane dajem prostora i otvaram neke prostore gdje se nađemo
da možemo pokazati šta radimo i da svima kažemo da umirovljenici ne miruju, nego stvaraju, rade, ne pitaju za prošlost, ne gledaju sadašnjost i sutrašnjost. Sukladno tome, već imaju mnogo planova u skoroj budućnosti. Sljedeću izložbu imamo za Uskrs ovdje dogovorenu, gdje će naši umirovljenici koji rade ručne radinosti izložiti ovdje, to će biti na jedno 6-7 stolova. Baš smo sa našim Antom Kustosom obišli ih kod njihovih kuća, pa ćete vidjeti kad to bude, to će biti stvarno vrijedno pažnje. I imamo u planu ići u Baranju na jedan izlet, gdje ćemo obići Baranju i obići ćemo Vučedol, Ilok, Vukovar. Evo, to su nam programi za sada. Autor izložbe Miroslav Končevski uložio je dosta truda u fotografije za koje je trebalo puno više vremena od običnog klika fotoaparatom. Ima tu neki fotografija, recimo šta sam radio tjedan dana, jednu fotografiju zato što sam čekao da budu oblaci sa strane, a crkva u sredini, da to izgleda jako lijepo, jako šta da se iz efektno. Imam Zaprešić u noći, što je isto i jako dobro uspjelo. Iako je već u godinama, ističe da je fotografiranje nešto čega se nikad ne bi odrekao. Ja sam te struke, ja sam završio fotografiju u Zagrebu 66. godine. I povodom toga radio sam jedno kraće vrijeme i za Vjesnik, kao fotoreporter, kao vanjski suradnik. I prema tome, ja sam umirovljen, još mi je to u krvi i još se time bavim. Kroz objektiv Miroslava Končevskog gledamo Zaprešić nekim drugim očima, a svi zainteresirani mogu pogledati izložbu do 1.4. Koncertom Hrvatskog pjevačkog društva Jelačić proslavljeno je Josipovo u muzeju Matija Skurjeni. Koncert je privukao dosta publike koja je bila zadovoljna onime što su čuli. Ja sam inače iz Bjelovara, prvi put sam ovdje, ali nešto nepojmljivo. Jako sam zadovoljna. Obišla sam dvorac, sve sam si malo slikala. Tako da ću pamtiti, a doći ću opet. Pa bilo je prekrasno, bilo je prekrasno. Volim ovaj zbor, Ban Jelačić. Ja sam prije mirovine radila u Pučkom otvorenom učilištu i stalno sam isto sudjelovala, pripremala izložbe i koncerte. I zato sam večeras došla jer da ih podržim, volim ih. Prvo je fino. Jedino što nije više, a u stvari ne može biti više kad je mala prostorija. I možda je fali mikrofon, jer ipak se ne čuje. Vidite, kad je ova svoje pjesme, nije se to dobro čulo. Ali u mikrofon fali i sve je bilo dobro. Ja sam prvi put, ali dobro je. Nakon prošlogodišnjeg koncerta za Josipovo, članovi Hrvatskog pjevačkog društva Jelačić ovu manifestaciju polako počinju pretvarati u tradicionalnu. Onda je gospodin Žaja baš predložio da bi bilo zgodno da se to tradicionalno održava, pa smo ove godine opet pitali da li on želi da mi održimo koncert za Banov imendan. Na kraj krajeva Sveti Josip je zaštitnik Hrvatske i hrvatskog naroda preko 300 godina, kako je u Saboru proglašen zaštitnikom. I to je on pristao i mi smo se onda spremili za taj koncert. Članovi HPD-a Jelačić uglavnom su starije životne dobi, no to ne umanjuje njihov entuzijazam koji vežu za pjesmu i ovaj zbor. Ja sam odrasla u kući sa pjesmom, moji su roditelji pjevali, moja cijela familija je u Kudovima i iz takvog sam kraja, malo iz Zagorja, malo iz Moslavine i jednostavno kad se to spoji ne može biti između. A osim toga suprug mi pjeva u zboru, pa
moram biti podrška. Dobro se zabavljamo, malo se zafrkavamo na račun ovoga malo krivog pjevanja, pa zafrkavamo se i za dobro pjevanje. sve ovoga zajedno u tom smislu nekako. Družimo se jedan put jedno najmanje. Ta ljubav prema pjevanju je od uvijek postojala. Rođena sam u obitelji koja se na neki način bavila i glazbom i pjevala se. Šta je u tome ložio? Dakle, pjevam od malena dok znam za sebe. Jako volim glazbu, išla sam i u muzičku školu i volim pjevati i tu sam se jako lijepo prilagodila. Ja sam relativno nova u zboru, lijepo su mi primili i jako se mi sviđa, jako sam zadovoljna. Veseli me rad, druženje, pjevanje i sve ostalo što ide. Iako su većinom amateri, dirigent na zamjeni Filip Meštrović ističe da nije teško raditi s ljudima koji toliko vole glazbu. Sa starijom populacijom, na primjer ovakvim zborovima, užasno zanimljivo. Zanimljivo raditi zato što ti ljudi, em što imaju veliku želju da muziciraju i u, ajmo reći, trećoj životnoj dobi, skupljaju se na jednom mjestu, rade ono što vole. Zbor ovakvog tipa, naravno, ima svoje izazove. Kako mi dolazi, a to su amaterski, na primjer, zborovi. S amaterskim zborama ljudi možda koji ne čitaju note, neki ljudi čitaju, pa možemo tako brže odraditi posao, naučiti uvježbati zbor, a oni koji ne znaju, ne poznaju note čitati, onda moramo s njima na drugačiji način pristupiti. Ali sve u svemu, mogli ste vidjeti danas, večeras na koncertu, da je to jedan vrlo kvalitetan zbor koji ima koji je vrlo energičan i zbor koji je prepoznat u cijelom Zaprešiću. HPD Jelačić društvo je s jako bogatom povijesti, a osnovano je 1921. godine u tadašnjem selu Zaprešić. U kojem su se obično sastajali muški po birtijama, jer nije bilo drugog ničeg, su se uglavnom družili i znali su dobro zapopevati i onda je pala ideja da se osnuje pjevački zbor. I stvarno, gospodin Bonzeli, on je stanovao negdje u Prigorju, jer HPD Jelačić je bio dosta vezan sa okolnim selima. Tako da je on predložio da se osnuje zbor i osnovao se zbor. Najprije se zvao pjevački klub, međutim grofica Anka Jelačić je ubrzo postala dobrotvor tog zbora i oni su tada promijenili ime u Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić u Zaprešiću. Ban Jelačić ima posebno mjesto u srcu Jasenke Tomas jer je njezin pradjed bio u njegovoj osobnoj pratnji, dok je njezin djed kasnije bio zaposlen na imanju. Jer svi Zaprešćani su imali puno posla tu oko dvorca, oko imanja, jer to je bilo jako napredno imanje, to je bilo vrlo lijepo uređeno. Nažalost, danas je u strašnom stanju, nadamo se da će se to ipak renovirati, jer to bi trebao biti brend Zaprešića. To bi trebalo stvarno nametnut se, jer nema svako bana, njegov grob, pa njegov dvorac, pa ovo je sve tu zgrade, pa to je stvarno Bogu za plakat ako se to ne uredi i ne brendira i ne reklamira da Zaprešić ima nešto što nemaju drugi. Uz pjesmu HPD-a Jelačić u muzeju Matija Skurijeni stvoren je ugođaj dostojan proslave imendana najpoznatijeg Zaprešićana.